Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u emisiju Tura kulture. Likovnost je grana umjetnosti koja je najaktivnija u vrijeme koronavirusa, stoga možemo neometano uživati u kulturnom sadržaju. No traga je pandemija ostavila na djelatnike Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, koji smatraju da im nisu osigurani uvjeti za rad. Više o ovim temama pogledajte u minutama koje slijede. U ovotjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. U studiju Moderne galerije Josip Račić izložena Marilyn Monroe Andy Warhola u sklopu izložbe Boja i radost iz zbirke Politeo. Otvorena 14. izložba odjela tekstila Škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Umjetnici Pulsa Moslavački štrk prošle su godine postigli značajne rezultate. A u intervju tjedna razgovarali smo s Damirom Kovačem, povjerenikom Sindikata tehnike u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. U studiju Moderne galerije Josip Račić otvorena je izložba Boja i radost iz zbirke Politeo, koja predstavlja javnosti umjetnine koje je Toni Politeo skuplja dugi niz godina, a moći će se razgledati do 7. veljače. Kolekcija zbirke Politeo obuhvaća 400 umjetnina, a dio slika, objekata i grafika u različitim tehnikama i formatima izloženi u studiju Moderne galerije Josip Račić. Ovdje je izložen naravno jedan manji dio zbirke Politeo, međutim ono što sam ja kao kustos izložbe nastojao napraviti je istaknuti tu sklonost Tonija Politea po estetici koja se zasniva na snažnom koloritu. To je jedan aspekt predstavljanja zbirke, a drugi je što je za galeriju Račić predstavljeno, ja bih rekao, prevelik broj umjetnina, ali to je naravno s namjerom da bar koliko toliko dočaramo tu živopisnost ateljea Tonija Politea, u kome se u Medulićevoj ulici je pohranjena njegova zbirka, tako da malo publika osjeti i ono šta zapravo neku osobu kao što je Toni Politeo vodi ka tome da skuplja umjetnost. Ono što razlikuje Tonija Politea od većine kolekcionara je to što njegova kolekcija nije bazirana na ideji i investiciji, već proizlazi iz životnog puta, te druženju i suradnji sa svjetskim likovnim umjetnicima. Naime, Toni Politeo je i sam obrazovan umjetnički, ali je više djelovao kao nakladnik grafičkih mapa, kao menadžer, tako da su sve umjetnine koje su njegovi zbirci proizvod njegovog osobnog odnosa s umjetnicima. S obzirom da on nije imao naše uobičajene provincijalne hemunge, Politeo je djelovao internacionalno, tako da ono što je značajka ove kolekcije, također prema većini kolekcija koje se inače u Hrvatskoj, da je ona utemeljena na skupljanju i ambiciji prikupljanja dijelova umjetnika iz cijeloga svijeta. Dakle, riječ je o internacionalnoj umjetnosti. Nama je to važno zato što onda, naravno, naši umjetnici koji su uključeni u zbirku se mogu, naravno, usporediti sa internacionalno uspješnim umjetnicima i mi smo ovdje u galeriji Račić, naravno, napravili jednu situaciju koja na to ukazuje, a to je taj fenomenalni odnos Bučanovog akta i Warholove proslavljene Marilyn Monroe i oni se naravno sasvim fantastično u odličnoj ravnoteži estetskog doživlja podržavaju. Uz Bučana u studiju Moderne galerije Josip Račić od domaćih autora izloženi i Zlatan Vrkljan, a od inozemnih se najviše uz Andya Warhola ističe i Salvador Dali. Svi smo mi kroz ovaj posao koji ga radimo naučili i vidjeli smo te umjetnine u svjetskim muzejima, ali je potpuno drugačije kad vi raspolažete tim umjetninama kao materijalom kojeg predstavljate publici, kad manipulirate s tim, kad vam on prođe kroz ruke. I mi smo ovdje imali, ja cijelo vrijeme ponavljam tu situaciju, jednog od naših tehničara koji je držao u ruci crtež Kita Heringa i rekao, jer ovo moguće da ja držim u ruci, to je meni najdraži umjetnik. Ja? Ovakve izložbe, ovakve kolekcije zapravo nas postavljaju na istu razinu kao internacionalne umjetničke scene i to je ono što je vrlo važno za zbirku Tonija Politea. U slike i grafike i ljubitelji skulpture imaju uvid u prekrasnu inozemnu kolekciju. Skulptura ili multipli, kako je često riječ u
zbirci Politeo su jedna ravnopravna umjetnička disciplina. Naravno da mi uvijek kad govorimo o umjetnosti se referiramo na sliku mulje na platnu, što je kraljica tradicionalnih umjetničkih disciplina, ali sva umjetničke tehnike su naravno ravnopravne i tu se također vidi Politeova naravno veličina kao kolekcionara, kao znalca, kao ljubitelja, kao osobe koja živi umjetnost je što je prikupljao i umjetnine, njegova skulptura Jesusa Rafaela Sotoa je senzacionalni umjetnički rad. Kao što i sam naziv izložbe kaže, boja je radost, a radosti nam itekako u ovim vremenima nedostaje. Izložbu zbirke Politeo možete razgledati sve do 7. veljače. U knjižnici Novi Zagreb otvorena je 14. izložba odjela tekstila Škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Na izložbi su predstavljeni odabrani učenički radovi koji prezentiraju umjetničko stvaralaštvo na odjelu, a obuhvaćaju presjek kroz nekoliko generacija učenika. U knjižnici Novi Zagreb otvorena je 14. po redu izložba odjela tekstila Škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Izložba je nastavak dugogodišnje suradnje koje knjižnice grada Zagreba njeguju s ovom školom, a entuzijazam i kreativnost učenika ne jenjava usprkos svim okolnostima. Naša suradnja počela još daleke 2009. godine kad smo izlagali u knjižnici Voltino i tad smo svake godine, redovito svake školske godine, imali po jednu izložbu učeničkih radova u različitim kvartovskim knjižnicama grada Zagreba. Na ovoj izložbi predstavljeni su odabrani učenički radovi koji dočaravaju umjetničko stvaralaštvo na odjelu. Daju pregled ishoda poučavanja ključnih nastavnih predmeta struke na odjelu tekstila, modnog crtanja i slikanja, projektiranja i tkanja. Na ovoj izložbi nastavili smo recentne radove iz fundusa odjela koji su predstavljaju naša tri ključna predmeta struke, modno crtanje i slikanje, projektiranje i tkanje. Ovdje su zastupljena tri likovna predmeta, modno crtanje i slikanje, projektiranje i tkanje koje vidite iza mene. Znači, što se tiče tkanja kojeg ja predajem, o tome mogu malo više pričati, djeca kroz svoje obrazovanje u drugom i trećem, četvrtom razredu uče raditi na tkalačkim okvirima i tkalačkim stanovima. Uče raditi tapiserije, raznorazne zidne ukrase, čilime, pa čak i zapravo tkanine za odjevne predmete na tkalačkim stanovima. Ovo iza mene je tapiserija, jedna poprilično velika, od prije dosta generacija čini mi se. Po vremenu nastanka radovi obuhvaćaju presjek kroz nekoliko generacija učenika, od radova iz fundusa odjela preko radova izrađenih u vrijeme lockdowna i nastave na daljinu. Obuhvaćeni su i recentni radovi, a po dobi učenika zastupljeni su oni od učenika drugog, trećeg i četvrtog razreda te završni radovi maturanata. Konzultacije, dakle nastava je svo vrijeme se održavala i onda kad je bila na daljinu, konzultacije sa učenicima smo imali različitim alatima na daljinu, od lumena pa i nekih neformalnih načina, WhatsAppa i sl. Također je zastupljen i modni, mislim, u predmetu modno crtanje i slikanje, djeca uče crtati figuru, akt i također razvijaju nekakav svoj kreativni izričaj što se tiče modnog dizajna. Škola primijenjene umjetnosti i dizajna, kojoj je zgrada znatno oštećena u ožujskom razornom potresu, prije mjesec dana obilježila je svoj 138. rođendan. Usprkos izazovnim vremenima, škola je nastavila s aktivnostima u drugim prostorima. Pa mi, u stvari, odjel tekstila nije u svojim matičnim prostorima, koji su originalno nalaze u dijelu zgrade koja je dosta stradala u potresu 22. ožujka. Mi smo početkom godine nastavu organizirali u sportskoj dvorani škole, dakle cijeli naš odjel sa svim predmetima i svim nastavnicima, sve tri generacije učenika imamo nastavu u sportskoj dvorani. Dakle, program se odvija, nastava je najnormalnija, ali ne u onom prostoru koji je originalno naš prostor. Planova o širenju izložbe na druge lokacije za sad nema, pojašnjava Hajdarović. Dakle, u svakoj smo knjižnici drugačiji postav radili. Naime, mi se uvijek prilagodimo prostoru knjižnice. U knjižnicama koje su veće, tu postavljamo čak i na lutkama odjevne predmete. Ovdje prostor nam to nije dozvolio, pa smo postavili, dakle, likovne radove i radove iz tkanja.
Izloženi likovni i tkani radovi zasigurno će uljepšati dan korisnicima te oplemeniti prostore knjižnice Novi Zagreb. Umjetnici Pulsa Moslavački štrk i prošle su godine velikim angažmanom u likovno-umjetničkom području postigli značajne rezultate. Uz brojne osvojene nagrade, najveće im je zapravo povratne informacije njihove publike, stoga i ove godine planiraju mnogobrojne aktivnosti. Prošla je godina bila izuzetno plodonosna za članove Popovačke udruge likovnih stvaralaca Moslavački štrk. Rezultat je to aktivnosti 31 slikara iz različitih gradova Hrvatske. Što je najvažnije, stjecam okolnosti zapravo pandemija nas uopće nije zapravo omela, nego da pače čak su nam se neke situacije dogodilo da smo zapravo imali i više aktivnosti. S obzirom da udruga okuplja članove različitih generacija i profesija, uobičajeno rade na tematskim izložbama, a jedna od značajnih tijekom prošle godine bila je ona u Splitu. U galeriji Gradske knjižnice Marka Marulića tijekom ljetnih mjeseci brojni su turisti mogli uživati u 35 likovnih radova s temom domoljublja i ljubavi prema prošlosti, tradiciji, jeziku i prirodnim ljepotama pod nazivom Čuvari zaborava. Imali smo izložbu u Novoj Gradiški, to je bila Prašina vjetra, tako da smo imali izložbu u Korenici, Bilja s ljubavi, povodom Međunarodnog dana žena, pa je bilo isto jako interesantno jer smo spojili zapravo i ženu i tu nježnost i snagu i to podneblje koje nosi tu svoju surovost života, a zapravo i ljepotu. Normalno naša tradicionalna uskrsna izložba, jer tako njegujemo sakralnu umjetnost za te naše najveće katoličke blagdane, a to je tako i Božićna koja je bila u Pučkom otvorenom učilištu Ivanić-Grad. Također smo imali jednu krasnu izložbu, zapravo isto koja još uvijek traje, u Krapini pod nazivom Mini Vino Veritas. To je izložba koja je spojila Moslavački kraj i Zagorje, a to je zapravo loza po kojoj smo i mi isto ono kao poznati. S obzirom da je prošlu godinu obilježila pandemija, mnogobrojne publici predstavili su se i u virtualnom svijetu. Tako da su nam kritike jako dobre i što nam daje zapravo nekakvu snagu za naš daljnji rad i inspiraciju. Udruzi Puls Moslavački štrk dodijeljeno je prošla zima i priznanje likovni pleter za najuspješniju likovnu udrugu u Sisačko-moslavačkoj županiji. A tu su i mnogobrojna djela njihovih članova nagrađena od strane Hrvatskog sabora kulture. Slika zapravo je od prošle godine isto jedna prekrasna, a to je od naše kolegice koja je iz Kutine, Danijela Makoš-Repaja. Zatim imamo Marijanu Marušić, isto jednu krasnu mladu. Mislim, drago mi zato što je zato što su to mladi, znači mlade žene koje zapravo uz tu svoju ljubav, isto kao i mi koju imamo i razvijamo, imamo i još dodatne obaveze. Pa onda imamo Vesna Gužvinec, i moja isto slika je međutim. Plan rada i za ovu godinu već je napravljen, stoga ne sumnjamo da ćemo uživati u razvoju likovne umjetnosti i kulture grada Popovače. Epidemija koronavirusa je uvelike utjecala na izvedbe mnogih kulturnih djelatnosti, a one institucije koje su nastavile s radom morale su se prilagoditi novim uvjetima rada. Sindikat Središnje nacionalne kuće, s obzirom na veliki ansambl, suočio se sa zarazama i, kako oni ističu, s nizom problema što je rezultiralo dizanjem ustavne tužbe protiv intendantice Dubravke Vrgoč. O čemu je točno riječ, otkrio nam je Damir Kovač, povjerenik Sindikata tehnike u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Dobar dan, gospodine Kovač. Evo, proteklih nekoliko dana, odnosno gotovo mjesec dana, čitamo nekakve natpise u medijima da je Sindikat Hrvatskog narodnog kazališta podnio tužbu protiv intendantice Dubravke Vrgoč. Koji je bio povod tome? Dobar dan, poštovanje svima. Ja sam Damir Kovač, povjerenik Sindikata tehnike. Vezano za vaše pitanje, mogu vam odgovoriti da situacija od jeseni prošle godine, kada je nastupila, polako došla epidemija i u naše kazalište, gdje smo mi upozoravali da se to može desiti i da bi trebali biti spremni za to, jednostavno se nisu neke stvari odradile. Neke stvari jesu se odradile, ali one gro stvari i ozbiljnost situacije koja je prijetila i koja je došla kod nas nije ozbiljno shvaćena. Naravno, tu je došlo do puno lomova, da tako kažem, i puno nespretnosti u izradi i dogovorima.
u izradi u smislu pravilnika i načina rada vezano za izvršenje naših zadataka, vezano za izvedbe predstave i gdje je došlo do jednostavno velikih problema koji su poslije pokazali se kao momenti jednostavno lošeg vođenja i nesigurnosti u radu Hrvatskog narodnog kazališta. Došlo je do puno grešaka i vidjeli smo da su naši ljudi u opasnosti vezano za to, pogotovo moji djelatnici tehnike koji su direktno vezi sa samim izvođačima i kao takvi su mogli postati mogući vrlo laki prijenosnik koronavirusa, a i to se desilo, nažalost. Tako da je oko 25 ljudi samo u tehnici, znači jednostavno bilo zaraženo ili prenijelo virus na nekoga drugoga u ekipi. Nažalost, to se povećalo kroz operu i kroz balet i onda je došlo do te kaznene prijave zbog toga što smo mi sindikalni povjerenici u suradnji sa gospodinom Rebićem tako odlučili jer smo vidjeli da to ne ide baš dobrim putem. Koje su to točno mjere koje se nisu poštivale? Nije bilo dovoljnog razmaka, niste imali zaštitne maske. Koji su to bili uvjeti koji su vas doveli do širenja zaraze? Pa ovako gledajte, kad radite u Hrvatskom narodnom kazalištu gdje ste u direktnoj vezi sa umjetnicima, pogotovo naše djevojke u šminki, garderobi, frizeraju i tako dalje, gdje vi ne možete jednostavno, da tako kažem, držati razmak da bi mogli napraviti posao. Vi ne možete na 2 metra nekoga šminkati ili jednostavno presvlačiti. Moram reći da smo tražili u 9. mjesecu da se naše djevojke, to jest kolegice iz garderobe i šminke frizeraja, a i druge kolegice i kolege, obuku kao otprilike medicinske sestre da imaju opremu, maske i sve ostalo što pripada, da bi mogle funkcionirati i jednostavnije raditi. Međutim, tu nismo došli na nekakvu realno mišljenje, oni su rekli, ma vama to ne treba i tako dalje. Međutim, vrijeme je pokazalo da nam je trebalo i onda se desilo to da je u jednom trenutku 130 ljudi bilo ili bolesno ili u samoizolaciji, što je praktički, možemo reći, trećina aktivnog osoblja koje radi u Hrvatskom narodnom kazalištu. Nadalje, ta koronavirus je normalno proizveo i druge neke situacije koje je došlo do prepirki, svađa, nerada, nesigurnosti u radu. Jednostavno smo, da tako kažem, morali napraviti potez koji smo napravili. Njega se sad okreće na način da smo mi optužili Dubravku Vrgoč, gospođu Dubravku Vrgoč, za ubojstvo i tako dalje. To su samo situacije koje su izvedenice iz onoga što u stvari bilo. Dakle, ljudi okreću priču onako kako im paše, a pošto smo razgovarali jučer i na ministarstvu i danas na gradu Zagrebu, pa smo točno rekli o čemu se u stvari radi. Taksativno navodili odluke koje su donešene, taksativno ih prikazali, povezali i jednostavno stavili, što se ono kaže, crno na bijelo. Ja znam da politika odlučuje ko će voditi Hrvatsko narodno kazalište. Međutim, moram reći da zbog ovog svega je Hrvatsko narodno kazalište jednostavno malo potonulo više nego što bi neko mogao i zamisliti. Potonulo zbog loših međuljudskih odnosa, zbog toga što je jako veliki broj ljudi prije toga otišao iz HNK zbog načina rada gospođe Dubravke Vrgoč, neki u mirovinu prije vremenu, a neki koji su našli drugi posao u drugim ustanovama, po mogućnosti, to je najviše bilo u drugim kazalištima gdje su tako reći dobili gotov proizvod. Kad neko od naših traži posao, dobije gotov proizvod u drugom kazalištu i to je za njih plus, ne mora nikog učiti. Jako veliki broj ljudi javno govori o lošem radu, međutim, sve se to svodi na jednu stvar, a to je zarada, financije i to je to. Dakle, mi nismo zadovoljni radom gospođe Vrgoč i to smo javno rekli. I mislim da bi trebalo neko shvatiti da taj rad ne donosi u budućnosti nikakav napredak, nego samo ćemo nakon nje, a svi intendanti dođu i odu iz ovog kazališta, moji kolege i kolegice morati popravljati to što će ostati iza nje. Osim epidemiološke situacije, postoje li još neki problemi koji vas muče ili dakle isključivo koronavirus bio okidač sastanka u Ministarstvu kulture i Gradskom uredu za kulturu? A gledajte, imamo mi puno problema. Tu je, kad ja sad tu počeo pričati o problemima, ne bi stao do 8 navečer. Ali najveći problem je da ljudi koji vode Hrvatsko narodno kazalište nisu nikad znali kako ga voditi, nego su samo primjenjivali
svoje želje i zahtjeve što bi oni htjeli od nas iz Hrvatskog narodnog kazališta. Dakle, Hrvatsko narodno kazalište što se tiče samog načina rada, nazovimo ga jednim dinosaurom, koji se od 69. od uređenja ove naše zgrade nije promijenilo. Dakle, način rada se nikad nije promijenio. Međutim, niko nije uložio ni lipe da bi se nešto promijenilo, a od nas se tražilo da budemo uvijek na vrhuncu, da radimo sve što se u svijetu radi, a opet tvrdim, ništa uloženo u to nije. Niti u školovanje ljudi, ne možete vi samo tek tako doći u HNK raditi. To je prva stvar, dostojanstvo, ponos ako ste ušli unutra, jer raditi u ovoj zgradi nije baš ovoga mala stvar. To je vrlo, vrlo velika odgovornost svaki dan, svakog od nas iz tehnike da ta zgrada funkcionira, pošto je kompletan pogon star 50 godina. Jel? Dakle, i onda normalno dolazi problema neizvršavanja, nemogućnosti izvršavanja radnih zadataka, nesigurnosti. Moram priznati, mnogo puta na pozornici nismo bili sigurni da li će predstava izdržati, da li će se održati do kraja, ali to su sad za neke unutarnje momente. I normalno, ti međuljudski odnosi i bacanje kosti među ljude, da dok je nekima dobro, drugima je loše. Jel? Naravno, ne možete nikad svima udovoljiti, ali neka osnovna pravila u Hrvatskom narodnom kazalištu bi se moralo poštivati, jer su ona odavno napravljena i nijedno od tih današnjih boljih, nazovimo ih, pravila nije bilo moguće uskladiti u proces proizvodnje. Osnova je proces proizvodnje. Sve ste to naveli i u Gradskom uredu za kulturu i Ministarstvu kulture. Jeste li dobili kakvu povratnu informaciju? Može li se išta promijeniti? Mi smo već godinama govorili, kad se tiče tehnike, da se tu treba puno toga uložiti i napraviti, jer smo, opet se vraćam, mislim, dosta stari pogon. Ali nigdje do sada nisam dobio odgovor, osim danas na uredu za kulturu, da bi se možda moglo nešto promijeniti. Možda, naglasak je na možda, ovisno o situaciji, novcima i svemu ostalo što ide jedno s drugim. Ali vjerujte mi, nikad, ja sam 33 godine ovdje, nikad se nije ništa pomaknulo kako bi se nama omogućilo da kvalitetnije i bolje radimo. Jest, imamo kolektivne ugovore, imaju u cijeloj Hrvatskoj javne ustanove, imamo plaće takve kakve imamo i redovne su, sve to stoji, ali mislim da smo zavrijedili i puno bolje i kvalitetnije, jer smo mi još uvijek, tvrdim, najkvalitetnija i prva ustanova u kulturi u Republici Hrvatskoj. Koliko je članova ansambla u sindikatu, odnosno koliko ih podržava ove mjere koje poduzimate? U mom sindikatu imam preko 100 ovoga članova. U drugim sindikatima ovisi o broju ljudi koji su na honoraru, pa onda to su honorarci, ne mogu i računati, ali mislim da je sve skupa negdje oko 320 osoba u Hrvatskom narodnom kazalištu članovi sindikata. To je moje mišljenje, nemojte mi točan broj uzimati, ali oko 320. Dakle, ovi drugi su ili honorarci ili stranci, tako da za njih ne znam baš da li su u sindikatu. Ovo što su se ljudi izjašnjavali vezano za traženje ostavke, ako je 69% ljudi se izjasnilo, dakle skoro 70, mislim da je to broj koji treba nekoga zamisliti, jer daljnji način rada će biti vrlo težak i problematičan, jer su ljudi onako, prvo, nisu više sigurni, to je prva stvar, druga stvar, ne vjeruju gospođu Vrgoć i njezin način rada više ne podržavaju. I oni koji su podržavali, a ima i danas takvi koji podržavaju, s vremenom se uvjere da mi želimo da mi funkcioniramo kako bi trebalo funkcionirati, da svaki od nas ima svoje mjesto u ovoj kući, jer je tako i sistematizacijom radnih mjesta je napravljeno, i da se zna tko šta radi. Ovdje se jako puno toga ne poštuje već godinama, tako da je ovo sa epidemijom bila samo točka na i kompletnog sukusa i vremena koje smo proveli. Gospodine Kovač, hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama što ste me slušali. Dragi naši, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada, srdačan pozdrav!